Sada bih zamolila predsjednika općinskog povjereništva Novi Grad, gospodina Tarka Muraspahića, da nam se obrati. Poštovani gosti, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i selamimo ispred općinskog povjereništva Novi Grad, a posebno naše večerašnje goste, predsjednika Elmedina Konakovića, Elmedina Okerića, potpredsjednika stranke i predsjednika kantonalnog odbora, zatim naše ministre u vladi kantona, kao i sve članove i simpatizere Narode i pravde. Mašala, sjeti se pjesme što nas ima mašala. Moje ime je Tarko Muraspahić, predsjednik sam opštinskog povjereništva i pokušat ću nekoliko minuta da vas upoznam sa radom našeg povjereništva. Sami početci cijele ove priče nisu bili ni malo lagani. Bili smo malobrojni, ali naša želja za promjenama bila je i ostala velika. Svi smo tu sa jasnim ciljem i vizijom da stanje u našem društvu i našoj državi mijenjamo na bolje. Od svega najviše nas raduje činjenica da su mladi i obrazovani ljudi ti koji pokreću ove promjene i koji žele da uzmu aktivno učešće u procesu odlučivanja, što je do sada rijetko bio slučaj. Na samom početku naše povjereništvo je brojalo 7 članova i radili smo u kancelariji od 15 kvadrata zajedno sa kolegama iz Novog Sarajeva. Sada naše povjereništvo broji 21 člana, ima formirani 18 mjesnih odbora, organizaciju žena i organizaciju mladih. A sektorskim pristupom organizacije mjesnih odbora pokrili smo cijelu opštinu Novi Grad. Od osnivanja do danas bilo je mnogo opstrukcija koje se ogledaju u zabrani korištenja resursa na koje svaki građanin ima pravo. Bili smo onemogućeni da koristimo prostorije mjesnih zajednica, Doma kulture Švrakino selo, sale na Dobrinji, sala u općini Novi Grad, a kao što vidite, to se nastavilo i dalje. Nije nas to pokolebalo da nastavimo sa našom borbom. Naši članovi su u velikoj mjeri spriječili masovnu krađu glasova na prethodnim izborima, a posebne zasluge idu mladim članovima, koji su danonoćno dežurali pred općinom i učestvovali u ponovnom brojanju glasova. Istrajali smo i uspjeli. Na prethodnim izborima za kanton Sarajevo na području naše opštine smo imali ukupno 6.791 glas, a analizom ponovljenog brojanja na većini biračkih mjesta koji su bili ponovo brojani, došli smo do saznanja da su mnogi naši glasovi svrstani kao nevažeći, pa čak i završili na kontu drugih stranaka. I pored svega toga smo ostali i opstali. Evo nas danas ovdje pred vama, ponosno stojimo uzdignuta čala, spremni da nastavimo da služimo svima nama, našim sugrađanima, našem gradu, kantonu i našoj državi u konačnici. Ukratko ću vas podsjetiti na neke od aktivnosti koje smo sproveli u proteklom periodu. Učešće u prikupljanju potpisa podrške Narodu i pravdi, promocija stranke, humanitarne, društvene i druge aktivnosti, a izdvojit ću samo neke od njih. Posjeta servis centru Dajte nam šansu, koja brine o potrebama djece u razvoju. Posjeta roditeljskoj kući u kojoj borave djeca oboljela od raka. Čišćenje javnih površina na Novom Gradu. Organizacija iftara za slijepa i slabovidna lica, kao i za udruženje djece sa urođenim srčanim manama. Zatim, bajramska posjeta najstarijim članovima Naroda i pravde sa područja naše opštine, te organizacija Dana mladi za najmlađe, za koje ove godine nismo dobili potrebnu dozvolu od općine, iako nam je bila namjera da ova aktivnost preraste u tradiciju. Također, iza nas su mnogobrojni radni sastanci, neformalna druženja, edukacije, prijedlozi, inicijativa, kojima želimo riješiti probleme stanovnika Novog Grada i drugo. Te ovom prilikom pozivam sve prisutne da putem naših mjesnih odbora upute eventualne inicijative kojim ćemo zvaničnim putem prosljeđivati na više nivoe, kako bi one u konačnici došle do općinskog vijeća, kao i na Skupštinu vlade kantona Sarajevo. Otvoreni smo za vaše savjete, sugestije i inicijative.
stoga budite slobodni da nam se obratite po tom pitanju. I na kraju, ukoliko volite ovaj grad, našu lijepu domovinu Bosnu i Hercegovinu, pravednost, istinu i ukoliko ste spremni na odricanje za zajedničku bolju budućnost, onda ste dobrodošli u naše redove jer svako od vas može dati svoj doprinos. Kroz rad stranke i kroz rad mjesnih odbora kako bi nastavili pričati, raditi i živjeti ovu lijepu priču. Nije lako, ali je časno i pošteno boriti se za pravdu i poštenje, za narod i domovinu. Ovo je maratonski višeboj na kojem znamo koji nam je cilj i prepreke na koje nailazimo samo nas učvršćuju na našem putu i potvrđuju da radimo dobru stvar. Nema povlačenja. Stojimo vam na raspolaganju i radujemo se prijemu novih članova koji imaju iskrene i dobre namjere.